će mu možda biti lakše u odnosu na recimo njegovu kolegu u autoprometu, ali pred njim je težak posao i zalogaj, znači restrukturiranja i dovođenja sve u nekakve normalne okvire temeljem radnih procesa, a ne temeljem toga koliko ljudi bi trebalo uhljebiti ili zaposliti. Pored Svetozara sjedi Goran Groš, mladi ekonomista, diplomirani, kažem mladi jer je moja generacija. Veliko iskustvo u poslovima višeg stručnog savjetnika, u poslovima međunarodne suradnje i u poslovima pisanja projekata, znači isto tako organizacijske sposobnosti. On će voditi komunalac koji, da tako kažem, njemu sam rekla da ima možda najtežu zadaću zato što građani najviše vide ako komunalac radi ili ako komunalac ne radi i ako on zašteka doslovno će prvo graknuti na njega jer ljudi su naravno najosjetljiviji na ono što vide ispred svojih dvorišta i dobro je da je tako i treba biti tako. Prva dama koju ću predstaviti među direktoricama je Adelina Ivković, diplomirana ekonomistica, inženjerka metalurgije, ispričavam se. Adelina će voditi tržnicu zahvaljujući svojim preferencijama koje je pokazala tijekom svog radnog staža do sada, a to je da se bavi marketingom, jer mislim da je to upravo ono što je nedostajalo u tržnici, znači da neko vodi tržnicu, a ne samo da po nekakvom ključu čudom smatra da će novci dolaziti sami od sebe i da će se prostori sami iznajmljivati i da će sami donositi dobit. I vjerujem da će Adelina to poznavajući kao izuzetno sposobnu, energičnu i ambicioznu ženu, vjerujem da će to mjesto odgovarati i da će se izvučiti. I vjerujem da će sa dužnom pažnjom pristupiti obavezama koje su ispred nas što se tiče GOS-a i što se tiče ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Tu su sada neke nove obaveze koje mi moramo ispuniti i vjerujem da će se vrlo dobro snaći na toj poziciji i da ćemo jako dobro surađivati. Pored Sandre sjedi Sandro Čabrak, jedan Siščanin kojeg smo uspjeli ugrabiti iz Grada Zagreba, kao što smo i Adelinu uspjeli iz Grada Zagreba i Sandru. Znači, čovjek koji je upravljao nizom projekata u Središnjoj agenciji za financiranje i ugovaranje projekata Europske unije, čovjek sa kontaktima, čovjek sa vezama, čovjek koji zna proceduru, čovjek koji će u SISAK projektima biti taj, da tako kažem, kotač zamašnjak koji će generirati, educirati i ostale direktore i ostale ustanove, ali koji će i sam u suradnji sa mnom i sa upravnim odjelima grada prema našoj strategiji, prema našim programima, prema našoj viziji izrađivati projekte i aplicirati ne samo prema Europskoj uniji, nego i prema nadležnim ministarstvima i javnim poduzećima. Jer kažem, novca ima, treba samo napisati dobre projekte i znati ih aplicirati. Pored Sandra sjedi Srđan Marić, koji je diplomirani inženjer prometa, koji će, da tako kažem, biti bačen u vatru usred jednog od najvrijednijih projekta koji su na području Siska vođeni, znači u vodovodu projekt pročistača, vrijedan 32 milijuna eura, neke sastanke je već odradio i vjerujem da će se snaći i vjerujem da će i oko sebe u vodovodu oformiti tim koji će moći odgovoriti i zahtjevima EBRD-a i zahtjevima konzultanata koji vode taj projekt, a što se tiče Siska i mojih zamjenika, apsolutno će imati tu potporu i svu pomoć koja mu treba. I na kraju Slobodan Ljubičić, diplomirani ekonomista, 62 godine starosti, dolazi na Groblja, gdje je isto tako situacija vrlo loša, s obzirom da je to jedno od onih poduzeća koje je posudilo novca od drugog gradskog poduzeća, pa do sad su se dopisivali i tražili vraćanje tog novca. Mi ćemo tu praksu naravno ostaviti daleko iza nas, neće biti nikakvih pozajmica, jer jednostavno ako jedan bogataš posuđuje od drugoga, nužno je da na kraju grad mora sanirati jednog i drugoga, što će u konačnici i biti i što se već i dešava.
Slobodana smo uzeli zbog njegovih dugogodišnjih poslova u Hrvatskim šumama gdje je upravljao timovima, gdje je vodio projekte, gdje je pokazao organizacijske sposobnosti koje će, vjerujem, doći do izražaja u grobljima koja su isto tako puna problema i od kojeg ću na kraju krajeva zahtijevati isto od svih poduzeća, isto ćemo zahtijevati bez obzira da li su gubitaši ili su u plusu kao što je to vodoopskrba ili na primjer Sisak projekti ili Komunalac. Znači odgovorno poslovanje, okretanje maksimalno prema građanima i njima što više izaći u susret i oformljavanje sustava na način da se sistematizacija radi prema radnim procesima, a ne prema tome koliko ljudi treba utljebiti, koliko članskih iskaznica je došlo da se treba riješiti. Do sada je, nažalost, u nekim poduzećima kao što je Komunalac bila praksa da se veliki broj ljudi drži na ugovor o djelima, da se ljude jednostavno na neki način ocjenjuje sa tim produživanjem pa na određeno vrijeme, pa 3 mjeseca si ovdje, pa ću onda te uzeti na još 6 mjeseci, pa ću ti onda možda produžiti za još 6 mjeseci, ako smo se dobri osjećaš raditi, ako nismo nećeš. Po meni, ako treba dodatnog ljudstva za naplatu parkinga, za održavanje groblja, za održavanje vodoopskrbe, tada se trebaju raspisati natječaji, trebaju se zaposliti ljudi i treba biti sistematizacija takva da je to zaista nešto optimalno, a ne nekakve napuhane brojke ili nečije želje. Ali evo, sada ću vam dati priliku da sami, ako želite, pitate bilo koga od direktora ili ako netko od direktora možda ima potrebu se obratiti novinarima ako sam nešto možda propustila. Bilo bi znači predugo da sad ulazimo u radni tijek i radno iskustvo svakog od njih. Ja sam pokušala znači kroz nekoliko rečenica prezentirati uopće filozofiju kojom smo se vodili, zašto ti ljudi, zašto sada. Poanta priče je odgovorni, kompetentni ljudi na odgovornim pozicijama, iako ponavljam ono što je i Vlada neki dan rekao, znači apsolutno nećemo prezati od toga da ukoliko rezultati ne budu u skladu sa interesima građana i u skladu sa gradom, da se ljudi mijenjaju i da se stavljaju drugi ljudi, znači nema svetih krava, nema nedodirljivih, pred njima je teška zadaća i ponašat ćemo se doslovno kao bilo koji drugi poslodavac u ovoj situaciji.